Dakle, evo, nalazimo se ispred Centra za socijalnu skrb u Đakovu, jer je upravo tragični događaj ubojstva dvoje zaposlenika Centra za socijalnu skrb u Đakovu, koji su savjesno i predano obavljali svoj posao, bio pokretač brojnih aktivnosti oko podizanja opće razine sigurnosti svih djelatnika u centrima za socijalnu skrb, kako bi, dakle, se svima omogućilo sigurno obavljanje svakodnevnih poslova i sigurno i profesionalno obavljanje svakodnevnih aktivnosti. A naravno, sigurnost i profesionalno obavljanje svih aktivnosti i svih poslova u sustavu socijalne skrbi je nulta točka i osnovna pretpostavka funkcioniranja ukupnog sustava socijalne skrbi, a osnovni cilj je kvalitetno pružanje usluga svim krajnjim korisnicima, a to su naši sugrađani koji su korisnici različitih oblika socijalnih usluga i socijalnih prava. I u tom smislu je Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku osmislilo paket mjera kako bismo podigli razinu kvalitete i profesionalnosti sustava. U tom paketu mjera ističe se nekoliko mjera, prije svega uvođenje fizičke i tehničke zaštite u sve centre za socijalnu skrb i podružnice u Hrvatskoj. Jednako tako, druga mjera, postizanje statusa službene osobe za sve socijalne radnike i sve stručne radnike u sustavu socijalne skrbi. Sljedeća mjera, strukturirano i sustavno stručno usavršavanje socijalnih radnika i radnika u sustavu kako bi se prevenirale rizične situacije. I jedna od bitnih mjera također, omogućavanje zaštite socijalnim radnicima i radnicima u sustavu za vrijeme kad izlaze na teren i kad svoje poslove obavljaju izvan ustanova socijalne skrbi, odnosno izvan centara. I peta mjera, itekako važna, jačanje međuresorne suradnje upravo kako bi se prevenirali događaj poput ovoga koji se dogodio u Đakovu. E sad, kad govorimo o uvođenju tehničke i fizičke zaštite centre za socijalnu skrb i njihove podružnice, ministarstvo je 29. srpnja izdalo jasnu uputu svim ravnateljima centara i predstavnicima podružnica o uvođenju fizičke i tehničke zaštite u svoje centre i proširenje ovlasti zaštitarskih službi sa rokom od 30. rujna. I evo, danas je 30. rujna i upravo stoga smo ovdje u Đakovu, gdje, evo, možemo izvijestiti hrvatsku javnost, gotovo svi centri za socijalnu skrb u Hrvatskoj imaju, dakle, najmanje jedan od ovih oblika fizičke i tehničke zaštite, odnosno imaju ili zaštitarsku službu, ili prolazne, ili ručni detektor od metala. U jednom manjem dijelu naših ustanova priveden je kraju proces javne nabave i ministarstvo izdaje sve potrebne suglasnosti i od ravnatelja tih institucija očekuje se da u skladu sa svojim ovlastima i sa svojim odgovornostima ovaj posao privedu kraju u što je moguće kraćem vremenu. Mi, naravno, u Centru za socijalnu skrb podržavamo sve ove mjere koje je sada navela ministrica. Mi smo već ranije, s obzirom da je nemili događaj u Đakovu zapravo potakao sve ove mjere i poduzeli mjere da bismo zaštitili naše i radnike i naše korisnike, tako da smo i već 30. kolovoza ugradili metal detektorska vrata, a nabavili smo nešto ranije zapravo i ručni detektor metala. Sve naše stranke sada drugačije, odnosno naši korisnici ulaze drugačije u centar, drugačije je organizirana naša zaštitarska služba na način da svako mora zastati na vratima, svako mora pokazati svoje osobne stvari, a time zapravo su naši
djelatnici i socijalni radnici, svi ostali stručni radnici zapravo puno sigurniji, znaju da je svaku ko dolazi u centar pregledan prije nego što dođe u njihovu kancelariju. Osnovno mi možemo konstatirati upravo ovo što je ministrica ponovila, da su naši svi centri za socijalnu skrb završili proces javne nabave, nabavke ovih metal detektora, kako ovih ulaznih, tako i ovih ručnih. Naravno, svi naši centri za socijalnu skrb imaju i zaštitarsku službu. Ono, naravno, što će uvijek ostati u jednom tragičnom sjećanju je događaj koji se dogodio ovdje u Đakovu, ali evo, promptnim reagiranjem i vlade i ministarstva uspjeli smo barem djelatnike koji brinu o socijalno ugroženim osobama zaštititi na ovaj tehnički način. Evo, izrazio bih zadovoljstvo što nepuna tri mjeseca nakon događaja koji se dogodio u Centru socijalne skrbi u Đakovu, zapravo vidimo u praksi reakcijom ministarstva podignuta je razina sigurnosti u prvom redu socijalnih djelatnika, ali opet na način da se ne narušava pristupačnost usluga i komocija korisnika Centra socijalne skrbi u Đakovu. Ono što je nekako također bitno za naglasiti, ovdje se nestaje, čuli smo ministričine riječi, sistematskim i sustavnim pristupom planira se šire pristupiti problemu na kvalitetniji način i nadamo se da će dugoročno to spriječiti ovakve situacije kakva je bila u Đakovu u 7. mjesecu.